na određene informacije koje su već objavljene na pojedinim portalima, dolaska igrača, a već sad mogu samo reći u ovom trenutku da je igrač iz Sjeverne Makedonije Angelo koji se spominje kao novi igrač Irokog Grijega, obavio riječ je bilo da čekaju se trenutno rezultati tih testova i ako ne budu u redu koji će s njim potpisati ugovor što se tiče Dražena Bagarića. Za sada nema nikakvih kontakata na relaciji Domžale Široki Brijeg ili neki drugi klub Široki Brijeg, tako da je, što se toga tiče, Dražen Bagarić još uvijek igra Širokog Brijega, kao i svi drugi koji su tu na popisu, a što se još mora dogoditi u ovih preostalih 4-5 dana. O tome će klub pravodobno izvijestiti, sada je sve to tako je samo u sferi nagađanja pojedinih medija što će se realizirati o tom potom. A sad prepuštam riječ gospodinu Denisu Ćoriću koji će iznijeti stanje momčadi i očekivanja u susretu protiv Sarajeva sutra 20 sati na predsjednji godin. Dobar dan svima. Sati protiv ekipe iz Sarajeva, zaostala je utakmica. Što se tiče same utakmice, znamo šta nam nosi utakmica, da jednostavno mi nemamo tu šta puno kalkulirati. Prve minute ćemo krenuti po pobjedu, jer znamo da nam 3 boda puno znače i za ta 3 boda bi nas primakla gore prema vrhu. Ja se nadam da su i dečki svjesni, da smo svi svjesni šta nas očekuje protivnik, svi znamo dobro ko je, šta je, prošlogodišnji prvak VH, trenutno se nalazi na prvom mjestu, igraju dobro, pokazali su evo i u ovim evropskim utakmicama kako se ekipa radi, ali opet kažem, dužan respekt prema ekipi Sarajeva, mi jednostavno imamo računicu, a to je da pokušamo osvojiti 3 boda. Što se tiče samog stanja u ekipi, iskreno da vam kažem, još ne znamo ništa jer ćemo poslije večerašnjeg treninga znati kako vam su stanje par igrača, prije svega tu mislim na Bagarića koji je osjetio malo zadnju ložu, isto tako Jović koji ima problema sa listom dole, tako da još par igrača tu. Tako da kažem da ćemo biti pametniji poslije ovoga večerašnjeg treninga kakvom stanju su ti igrači. Ništa, jer svi znamo da je Debi bio iza nas protiv Želje, svi znamo kako je bilo, šta je bilo. Ostaje nam žal, ali evo mi se moramo krenuti u utakmicu pred Sarajeva i sve pokušati učiniti da uzmemo ta 3 boda. Kao i svaka druga utakmica na Pecaru, očekujemo pobjedu. Nismo baš najbolje startali, pa tako da je čak možda ova 3 boda imperativ. Težak protivnik u ovom trenutku, najveći mogući respekt, a isto tako i najveći mogući motiv. Tako da, bez obzira ko igra s naše i s njihove strane, sutra će sve ovisiti o nama. Da trener, evo dugo ste i u stožeru kao prvo kao pomoćnik, sada i kao prvi trener. U ovu sezonu što smo došli, tu je utakmica s Čelkom koji Široki nije zaslužio izgubiti, onda dođe utakmica sa Slobodom gdje je praktički u zadnjim sekundama izgubio 3 boda, onda sada ova utakmica posljednja sa Žeđarom gdje također Široki ispustio praktički pobjedu. Koliko je to ostalo traga na vašu momčad? Da. Je li uopće ostalo traga? Ja se nadam da nije ostalo traga, ali evo, dugo ste rekli. Pogotovo ove dvije utakmice, Sloboda 93. četvrta minuta, mali pad koncentracije, primamo takav gol kakav primamo, Bože moj, i ova utakmica protiv Željezničara, ali isto tako mi smo svjesni da imamo tu dosta mladih igrača koji trebamo istrpiti, gdje ti dečki će oscilirati i normalno nije lako kad momak uđe u 55. 60. 65. minuti da nosi taj teret, ali kažem, sve to cijena iskustva i mi smo toga svjesni, tako da ja se nadam uz jednu pobjedu koja bi nas lansirala gore, ja se nadam iskreno i očekujem da će to već biti sutra. Biće teško, ali evo, igram u kući i što kaže igrač Matić, mi smo pod imperativom, ja se nadam da ćemo sutra uzeti 3 gola uz sav respekt ekipi
imati puno energije kako se nositi s tim, evo kad je sad tih. Što se tiče zdravlja, zdravlje u redu, kroz, možda kroz ova dva dana sam osjetio bola, to se sve brzo onaj, liječim se odrazu, dobar posao. A što se tiče sutra, to su standardni duveli, mi smo se na to pripremili, dobro smo proučili ekipu, sad opet tu se sve većinom zna. Poznajemo jako dobro njihove igrače, tako da ovaj, sve je to poznato, sve juke, tako da nema ne.